Vraćamo se iz Međimurja u naš beogradski studio i konačno smo dočekali gošću koju najavljujemo celo prepodne, odnosno jutro. Lagano je ušetala u naš studio, bez obzira na povredu. Iskusni košarkaški playmaker Miljana Bojović, koja je ponovo trebala da zaigra na Eurobasketu posle 10 godina, povredila se na treningu i bila primorana da odustane od nastupa. Da, i danas nam je u gostima. Dobar dan, dobrodošli. Hvala, bolje vas našla i hvala na prilici da gostim kod vas. Da li je veći stres pripreme ili saznanje da zbog povrede ne može da se nastupa na prvenstvu? Pa dobro, definitivno ja sam još i pod utiskom povrede, pošto se desila pre par dana, tako da još uvijek mi treba neko vreme da to sve procesuiram. Ali generalno vrlo sam zadovoljna što sam omošte bila pozvana i u planu selektorke Marine da nastupam za reprezentaciju. Mislim da sam zaista dala sve od sebe, ali eto, povreda me omela u željama. Povredili ste dakle meniskus, prošli ste sve pripreme i bili ste na tom spisku. Kako profesionalni sportista, da kažemo, izbori se sa tim, šta mu pomogne u tom trenutku kada shvati da svu energiju, trud, vežbe i želje što je uložio i očekivao da će da nastupi na jednom velikom takmičenju, kao što je na primjer Evropsko prvenstvo, sve padne u vodu. Šta vam pomaže u tim trenucima na psihičkom nivou? Pa, znate kako, kad imate baš veliku želju da nastupate i što je veća želja, nekako posle i žal bude veća. Ali vrlo je bitno da znate da ste dali sve od sebe, da ste uradili maksimum i sve ostalo ono nije do vas. Ja sam se povredila na treningu, to je bio jedan onako i bezazlen pokret, čak i bez kontakta, ali tako se desilo i nema nazad. Kako je sad koleno? Pa dobro, evo, ne mogu da ispravim nogu i čekam operaciju, ali moram priznati da mi sve pada mnogo lakše kad gledam utakmice i kad pobeđujemo. Doduše, utakmice su vrlo napete za gledanje. To malo onako skrenem misli sa povrede. Kako ocenjujete igru koleginica do sada? Pa super, definitivno je što im ne fali im srce, ne fali im borbenosti. Što se tiče košarke, ima još tu detalja koji mogu da se poprave i da se promene, ali takav je i sistem takmičenja da ove početne utakmice su i malo i za dizanje forme koja treba da bude na vrhuncu kada su najbitnije utakmice i kada je borba za medalju. Ja se nadam, to jest verujem duboko u devojke i u tim da će doći do te borbe. Šta se oduti naše košarkaške reprezentacije? Vi ste onako, da kažemo, njihov deo i prošli ste sve sa njim. Pa najveći adut jeste ta neka dobra atmosfera među igračicama i energija koju one imaju. I mislim da generalno srpski sportisti imaju taj mentalitet da se ne predaju, da uvek igraju do posljednje sekunde, da žele pobedu uvek više od protivničke ekipe i mislim da je to najveći adut. I naravno mi na sve to imamo vrlo kvalitetne igračice, imamo igračice koje igraju u Evroligu godinama unazad, koje su u vrhu evropske košarke i zato mislim da je i realno to pravo da verujem da možemo se borimo za medalju. Ko bi bio teži protivnik, Švedska ili Letonija? Čekamo sad njihov međusobni duel. Pa, lako je meni sad ovako kod kuće, sedim i gledam i pričam, ali zaista mislim da je nebitno i da isključivo zavisi od naše igre i od naše pripreme, da će rezultat samo od toga zavisiti. Kakva je atmosfera bila u ekipi tokom priprema? Prošli ste sve zajedno. Uopšte, mnogo znači za tim upravo taj period priprema, ne samo zbog rada na taktici, na fizičkoj spremi, već možda pre svega i zbog stvaranja te atmosfere. Pa da, mislim, to je pogotovo što je reprezentacija devojke koje se okupljaju možda mesec dana pred prvenstvo. Vrlo je bitan taj period da se još bolje upoznaju, da što van terena, što na terenu. Takođe ima taj moment kada vi dolazite i to su teške pripreme. Tu se prvo radi na kondiciji, to je dosta trčanja, tu treba dosta podrške, dosta bodranja i tako se opet stvara neka veza koja se u kasnijem periodu, to je kada dođe takmičenje, manifestuje i na terenu. E sad specifični smo po još nečemu, a to je da su na tim pripremama bile dve majke, odnosno vi, je li tako, i Jelena. Vaša beba ima 4 meseca, Jelenina 3 meseca. Jeste li vas dve razgovarali razgovarale o pripremama ili o menjanju pelena. Da, pa čak i pre priprema smo se čule par puta i razgovarali kako će to sve da izgleda. Jelena i ja smo mame po prvi put, nismo znale šta da očekujemo, tako da smo imale neke dogovore, razgovore, pomagale jedna drugoj. Ali eto, Jelena je tamo, super igra, fenomenalno sve izgurala do sada. I Bebanići su nam onako, super su nam pomogli, sve su lepo izgurali i jedna i druga i lepo spavaju i mirne su i ne plaču, tako da... Znaju one da su pripreme bile, znači jedna i druga beba. Osjećaju da moraju da pomognu i oni. Kako ste usklađivali, da kažemo, i što kažete vi Bebaniće, a i treningi? Pa vrlo je bitna i podrška koju smo imale. Prvo nam je Savez izašao u susret i obezbedili su nam sve uslove koji su nam bili potrebni. Što se mene lično tiče, ja sam imala dadilju u koju sam imala veliko poverenje. To je naravno bio i suprug koji je učestvovao u svemu identično i mislim da je ta podrška nešto što je vrlo bitno i došli smo u situaciju da smo morale da razmišljamo samo o košarci i samo o provođenju tog nekog slobodnog vremena sa bebama i tako da iskoristimo. A niste imali dilemu da uopšte izađete na teren i posle 4, odnosno Jelena 3 meseca? Ja nisam, iskreno. Kada me Marina pozvala, znala sam da je to to i da ću pokušati, da. Moj jedini, da kažem... Jedinu zadršku sam imala, pošto dojim Kasiju, to je bio onako uslov da se to ne poremeti, sve ostalo može. Bila je pauza u treningu za podoj. Kupila je 2 dresa, jedan veliki, jedan mali za Katiju. Pa Kasija je dobila dres, da. Pa naravno. I ona je bila na pripremama, to ne sve da se zaboravi. To će i ući u biografiji jednog dana, da je bila na pripremama još pre prvog rođendana. Koliko vam je to davalo dodatnu energiju negde? Čini mi se da se negde vidim u vašim očima sjaj i ne vidim uopšte nikakav umor. Jeste, da. Pa mislim, i sve što se izdešavalo, mislim da mnogo lakše prolazim zato što je Kasija jednostavno tu. Čak i energija za trening, situacije koje su se dešavale, nevezano čak i za košarku životne, nekako lakše se prolaze. To jeste neki sad kliše kao uz bebu i kad dobijete dete, ali zaista je tako. Pa tako priča kad su prošli grčići, zato tako priča. Sad nas čekaju zubići. Polako, ali sigurno. Igrali ste u jakim ligama kao što su Turska, Španska, Francuska, Poljska i kada ste odlučili pre 2 godine, tako da se vratite opet u Srbiju, bili su naslovi u medijima kao iznenadna odluka, neverica, šok i tako dalje i tako dalje. Zašto ste uopšte odlučili, da kažemo, da se vratite ovde u Srbiju? Pa ja sam se vratila, da, pre 2 godine u Partizan i generalno želja jeste bila da se pomogne malo i Partizanu i da probamo da podignemo nivo košarke na malo viši nivo, da proba da se igra, da probamo da dobijemo klub koji će da igra neku evropsku ligu. Međutim, nije sve išlo kako sam ja zamislila. Tu je bilo mnogo i uspona i padova, ali nekam se nijednog momenta, to mi je bio jako lep period, ja navijam za Partizan, cijela moja familija navija za Partizan, malo je reći da su svi bili presrećni. Tako da morat ćemo da čekamo neka druga vremena za tu priču. Generalno, kako biste ocenili stanje u našoj klupskoj košarci? Čini mi se da je ipak bolje nego što je bilo do pre, ne znam, 10 godina ili više, ali očigledno da su tu potrebna ulaganja i rad počev od onih najmlađih kategorija, da bi se stekao kontinuitet. Pa ja ne mislim da je bolja situacija, čak mislim da ide sve gore. Nekako kada je reprezentacija osvojila medalju na Evropskom prvenstvu, medalju na Olimpijadi, mislila sam da će to sad malo da animira ljude, da se pomogne ženskoj košarci. Međutim, to se nije desilo, ali najveći problem dolazi upravo iz, moje mišljenje, iz nerada. Ne radi se sa decom, ne radi se sa tim mlađim kategorijama i ne pravimo više igrače kao što se radilo ranije. A kada smo već kod košarke... Otkud vi u košarci, da li biste sada promenjali sport iz ove perspektive ikada? Nikada. Zašto se odlučili da uzmete košarkašku loptu i baš to zaigrate? Pa, moj tata je bio košarkaški trener. Moja starija sestra je trenirala košarku u to vreme. Ja sam bila vrlo živo dete i negde su morali da me daju i nekako je košarka bila logičan izbor. Međutim, ja sam zaista zavolila taj sport i to je za mene i dan danas igra. Ne posmatram to kao svoj posao, iako mi je donela mnogo i donela mi neku finansijsku stabilnost i poznanstva i sve. Nikada se ne bi odlučila za drugi sport. Košarka je meni broj jedan. Ima li ipak prostora za još neke aktivnosti osim košarke? Naprimjer, adrenalinske. Pošto znamo, jel tako, da se volite sportovi sa adrenalinom. Da. Pa dobro, problem kod profesionalnih sportista je kad vi nemate vremena da se bavite, pogotovo ne adrenalinskim. A neki vam nisu ni dozvoljeni. Da, baš zato što nisu dozvoljeni, zato što je velika mogućnost povrede. Tako da jednom kad završim karijeru, vidjet ćemo, što da ne. Šta, na primjer? Pa, na primjer, skijanje, volim skijanje, ali nisam imala ni prilike da naučim da skijam, tako da nadam se posle karijera. Sekirajte se, ja sam pre 7 godina. Samo da prođe dobro ta operacija meniskisa. To je za koji dan, ili tako? Da, za 2–3 dana. I posle koliki oporavak sledi? Pa, mesec dana je oporavak od meniskisa, tako da ću imati vremena da se spremim za sezonu. Znači, bit će vremena da se spremite. A hoće li biti vremena da se spremimo iz Olimpijske igre 2020, tako Bog da može? Što da ne, ja kažem, verujem da će one to sve izneti i kvalifikovati se za Olimpijadu i... Pa da niste džaba išli na pripreme. Osvojili ste, da kažemo, i dosta i titula i evropskih, svetskih, i do 16, i do 18 godina, i da sad ne nabrajamo kako i šta. Šta vam je želja u vama kao profesionalnom sportisti? Znamo da se ima negde jesu Olimpijske igre. Da li i vi tu negde sebe vidite? Mislim, sa tim nekim osvajanjem, ali tako? Da, pa generalno bilo koji uspeh reprezentacije, da li je to Evropsko prvenstvo, Olimpijske igre, je želja svakog sportiste, pogotovo sportista u Srbiji, jer nekako tako i odrastamo. Moja želja jeste da napravim neki uspeh sa reprezentacijom. Nije mi bilo 10 godina u reprezentaciji, sad sam se vratila i... to čekam, eto, iskreno. Držimo palčeve iz sve snage i navijamo za vas, i za vas lično, i za vas kao tim, i za naše košarkašice. Pratimo ih od srede u štakama. Tako, Bog da, vidimo se i 7. jula u finalu, je li tako? Može. Hoće Kasija doći sa sve dresom? Naravno, pratit će u Beogradu, bit će u hali, tako da. Hvala mnogo. Miljana, hvala na gostovanju, a mi dalje se bavimo sportom.